Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Donedavno nam baš i nisu dolazili ministri u emisiju, ali kako se vlast promijenila, eto i hrvatskih ministara u Bujici. Uoči sutrašnjeg sastanka u Berlinu, gdje putuje na sastanak sa kancelarkom gospođom Merkel, zajedno sa hrvatskim premijerom Timom Oreškovićem, u Bujicu večeras došao hrvatski ministar vanjskih poslova, HDZ-ov dr. Miro Kovač. Gospodine Kovač, dobar vam večer. Dobar večer. Uvodni prilog je uistinu zanimljiv i malo drukčiji nego uobičajeni prilozi u Bujici. Radile su ga zajedno kolegice Lorena Šafarić i Lea Vukić sa televizije Jadran. One su razgovarale sa dva bivša ministra vanjskih poslova. Sa prvim hrvatskim ministrom, akademikom Davorinom Rudolfom, i ministrom vanjskih poslova u vrijeme međunarodnog priznanja naše domovine, profesorom doktorom Zvonimirom Šeparovićem, pa ćemo između ostaloga vidjeti što njih dvojica, iskusnih veterana, kažu o doktoru Kovaču. Čovjek koji je obranio doktorsku disertaciju na Pariškoj Sorboni i bio veleposlanik u Njemačkoj, nesumnjivo je dobrobit za Ministarstvo vanjskih poslova Republike Hrvatske. Kako biste ocijenili dosadašnji rad novog ministra, gospodina Kovača? Kao profesor sklon sam ocjenama u brojkama 5 s odlikom. Čovjek kojeg je sigurno sa velikom odgovornošću izabrao premijer Orešković. Možda jedan od najboljih. U samo mjesec dana otkako je preuzeo dužnost od kontroverzne prethodnice Vesne Pusić, hrvatski ministar vanjskih poslova dr. Miro Kovač nametnuo je posve novi vanjsko-politički trend. Ministar Kovač je zakoračio tako dobro da možemo reći da u ovom času vlada još ne vlada, ali sigurno ministarstvo vanjskih poslova ide svojim tijekom. Nimalo slučajno, ministar Kovač prvo je posjetio Bosnu i Hercegovinu, a njegovom dolasku naročito su se obradovali Franjevci u Mostaru i Širokom Brijegu, koje bivša ministrica nikada nije posjetila. Prije svih išao je u Bosnu i Hercegovinu, u Herceg-Bosnu, Mostar, i podržao je Bosnu i Hercegovinu kao članicu buduću Europske unije. Mi smo imali sa Mesićem i Josipovićem, posebno Pusićkom i Milanovićem, jednu usmjerenost prema regionu, kako zovu regiju, prema Balkanu, sa nekritičnim odnosom sa Srbijom, bez ikakvih uvjeta, obećanjem da će se u svakom slučaju podržati ulazak u europske integracije. To nije hrvatski nacionalni interes. Umjesto u takozvani region, dr. Kovač je nakon Sarajeva i Mostara otišao u Budimpeštu i Berlin. Hrvatska je zemlja blizu Balkana, ali nije balkanska zemlja. Mi smo srednjeevropska, mediteranska, evropska zemlja i to trebamo ostati. Novog hrvatskog ministra vanjskih poslova naši sjeverni susjedi Mađari dočekali su spektakularno. Angažirana je i počasna garda, a osim kolege Petera Sijarta, Kovač se susreo i s ministrom obrane hrvatskog podrijetla Ištvanom Šimičkom. Ministar nije zaboravio ni Hrvate u Mađarskoj, koji smatraju da bi se Hrvatska orbanovski trebala brinuti za sunarodnjake u dijaspori. Imamo na vrhu piramide te diplomatske jednog znalca koji može i hoće, koji govori tri strana jezika tečno, a služi se sa još dva. I koji, znate, ima jedan vrlo lijepi patriotski štih. Put ministra Kovača u Berlin i Minhen bio je od izuzetnog značaja za Hrvatsku. Pored uobičajenih protokolarnih susreta, dr. Kovač je održao vrlo zanimljivo predavanje u zakladi Konrad Adenauer, a susreo se i sa šefom Njemačkog saveznog ureda za istraživanje arhiva i djelovanja Stasija, Rolandom Janom. Delegacija Hrvatskog ministarstva vanjskih poslova posjetila je i muzej zloglasne komunističke tajne policije u istočnom Berlinu, a Kovačeva izjava o potrebi suočavanja s prošlošću u Hrvatskoj je poprilično odjeknula. U vanjskim poslovima, u međunarodnim odnosima, imate samo jedan motiv, jedan cilj koji treba postići, a to je interes vlastite
države, vlaste domovine. A Miro Kovač to zna. Nakon Sarajeva, Mostara, Budimpešte, Berlina, Amsterdama, Brisela i Podgorice, dr. Kovač je prvu etapu svojih vanjsko-političkih aktivnosti završio u Rimu i Vatikanu. Bilateralnog susreta na razini ministara vanjskih poslova s Italijom nije bilo punih 6 godina, a posjet Vatikanskim arhivima hrvatskog ministra vanjskih poslova zaintrigirao je mnoge u Hrvatskoj. Ministar Kovač ide svojim putem, kreira vlastitu politiku u najboljem interesu Hrvatske. Iako je dr. Miro Kovač uz ministra kulture dr. Zlatka Hasanbegovića evidentno jedan od najpopularnijih ministara u Oreškovićevoj vladi, slučajno ili ne, njegovo ime anketari iz pro-milanovićevskih medija uporno izbjegavaju. Eto, gospodine ministre, na početku komplimenti od istinskih veterana hrvatske diplomacije. Međutim, možda odmah da vas pitam, ono čime se bavite je poprilično nezahvalan posao, posebno ako se uzme obzir ono najaktualnije, a to su događaji na mađarsko-grčkoj granici, na makedonsko-grčkoj granici, ispričavam se na lapsuzu, gdje migranti nadiru i gdje zbog nove politike Europske unije koje su se pridružili sad i Hrvati na čelu s vama, ipak dolazi do velikih problema. Pa ta migrantska kriza je jedna od tri velika izazova s kojima je trenutno suočena Europska unija. Znači imamo s jedne strane još uvijek tinjajuću dužničku krizu, poznatiju kao krizu eura. Tu je u prvom redu bila Grčka, time pogođena. Imamo isto tako izazov u referendumu o ostanku Velike Britanije u Europskoj uniji. I imamo, kao što sam rekao uvodno, migrantsku krizu. Ta migrantska kriza na neki način ugrožava samu opstojnost i vjerodostojnost Europske unije, a ona proistječe iz sukoba, konflikta u Siriji na Srednjem istoku. Europska unija kao takva je žrtva, pod navodnicima, tog sukoba u Siriji, rata u Siriji, konflikta na Srednjem istoku. Europska unija bi trebala djelovati globalno, na licu mjesta, u Siriji, puno snažnije. Tu najveću odgovornost imaju najveće zemlje Europske unije. Svi smo odgovorni, i mi Hrvati, koji smo članovi Europske unije, ali jasno imamo manju odgovornost od većih zemalja članica Europske unije, posebno onih gdje migranti idu iz Sirije, ali i iz drugih zemalja. Znači, potrebno je da Europska unija djeluje humanitarno, u prvom redu na Srednjem istoku, u Siriji, kako bi ljudi mogli naći utočište, nesretni ljudi, izbjeglice, političke izbjeglice koji bježe od rata, od konflikta, u Siriji ili u susjednim zemljama. Isto tako, Europska unija mora pokazati efikasnost, vjerodostojnost i znati svoje vanjske granice štititi. To je konkretno granica između Grčke i Turske. To nije lako, jer takva konfiguracija terena, takva razredena obala u Grčkoj, prema Turskoj, da je to jako teško postići. Tako da imamo paralelno s time zadatak da granicu između Makedonije i Grčke efikasno štitimo. Ministarstvo unutarnjih poslova poslalo je 20-ak policajaca u Makedoniju. Naši policajci koji vrlo efikasno djeluju, zajedno sa kolegama iz Makedonije, ali i iz drugih zemalja, profiliraju, znači zajedno pregledavaju migrante, izbjeglice koje žele ući iz Grčke u Makedoniju. I tu je Hrvatska zaista pokazala jednu efikasnost u koordinaciji izbjegličke migrantske krize sa susjednim državama. I treća točka je jasno, oni migranti, oni izbjeglice koje dođu na kraju na područje Europske unije, koje prelaze preko našeg hrvatskog teritorija, moraju biti humano tretirane.
Ono što je vrlo važno samo tome, ja to nisam nikada propustio naglasiti svojim kolegama i u Mađarskoj i u Njemačkoj i sad u Italiji, pa i s kolegama iz drugih zemalja, iz Velike Britanije, iz Francuske, vrlo je važno da vodimo računa jasno o humanom, to sam već rekao, humanom tretmanu izbjeglica, ali moramo računa voditi i o sebi. Znači, Europska unija mora pokazati vjerodostojnost, ona mora biti u stanju svoja društva održati stabilnima. Mi ne možemo primati u nedogled izbjeglice, migrante sa Srednjeg istoka i iz drugih zemalja. Mi moramo voditi brigu i o svojim društvima, o koheziji društava u Europi. Tu mislim i na one zemlje koje, posebno one zemlje koje primaju izbjeglice. Znači, ako bi recimo došlo do toga da bi došlo, da u Njemačkoj dođe do radikalizacije političke scene zbog priljeva izbjeglica, ta nestabilnost bi se odrazila i na druge zemlje članice Europske unije, pa tako i na Hrvatsku. To moramo izbjeći, zato je važno da dajemo doprinos kao Hrvatska zajedničkom europskom rješenju, kako bismo imali jednu kompaktnu politiku. Mi to činimo i ja sam uvjeren da ćemo na kraju imati zajedničko europsko rješenje koje će pokazati da smo zaista zajednica u kojoj smo jedni za druge vezani sudbonosno, sudbinski i da ne možemo jedni bez drugih, a to je ta Europska unija, to je taj zajednički europski dom. Vi ćete sutra vjerojatno i sa gospođom Merkel razgovarati o tome. Sutra će biti predsjednik vlade gospodin Orešković u nastupnom službenom posjetu Saveznoj Republici Njemačkoj. 5 tjedana nakon što je vlada formirana, to pokazuje da smo sa Njemačkom prijateljski povezani, da u Njemačkoj postoji želja da sa novom hrvatskom vladom ide intenziviranje odnosa. Ja sam počašćen time da ću biti član izaslanstva predsjednika vlade koji će posjetiti kancelarku Merkel. To je jedna promjena u odnosu na Milanovićevu vladu s kojom odnosi baš i nisu bili najbolji njemački odnosi. Razlog tome je slučaj Lex Perković, a vi ste na predavanju u zakladi Konrad Adenauer govorili o nekim stvarima, između ostalog i o takozvanom suočavanju s prošlošću. Dali ste izjavu nakon susreta sa Rolandom Janom, šefom Njemačkog saveznog ureda za istraživanje Stasija. Vi ste rekli da se Hrvatska treba suočiti s prošlošću i zbog toga što se nije suočila se i dogodio slučaj Perković i ne sudi se njima, znači, u Hrvatskoj nego u Njemačkoj. Otprilike tako je išla vaša izjava. Termin lustracija u Njemačkoj je zamijenjen terminom suočavanje s prošlošću. Kad vi kažete da se zalažete za suočavanje s prošlošću, znači li to da se zapravo zalažete za njemački model lustracije? Ja sam u Njemačkoj imao priliku održati predavanje u prostorijama zaklade Konrada Adenauera. I nakon predavanja su bila dopuštena pitanja publike. Jedan me profesor pitao za suđenje u Minhenu. Ja sam tada rekao, znači to je bilo u sklopu tog predavanja, nakon predavanja rekao sam da je Hrvatska uspjela suočiti se s prošlošću svojom, onda bi to suđenje koje se sada događa u Minhenu, ono bi se odvijelo u Hrvatskoj ili bi već bilo se dogodilo u Hrvatskoj. Što želim reći? Vi znate, kada smo krajem 80. godina u Hrvatskoj htjeli slobodu, demokraciju, ljudska prava, neovisnost državnu, mi smo mislili da ćemo moći konačno, slobodno, beskompleksno govoriti o hrvatskoj budućnosti, ali i o hrvatskoj prošlosti. Razgovor, dijalog, diskusija, rasprava o hrvatskoj prošlosti mora biti inkluzivna. Ona mora biti uključujuća, uključiti sve slojeve hrvatskog društva i sve političke stranke. Znači, u Hrvatskoj konkretno, što vi zovete suočavanje s prošlošću, mora uključiti i sadašnju hrvatsku oporbu, bivšu hrvatsku vlast. Mi moramo pružiti ruku hrvatskoj oporbi, konkretno SDP-u, i ponuditi SDP-u dijalog
suradnju u suočavanju s prošlošću. Daću vam samo jedan primjer. A što koliko, ako oni to ne žele, daću vam samo jedan primjer koliko smo mi dogmatizirani. Uh-huh. Toga smo nedovoljno svjesni. Daću vam jedan primjer. Naravno da je Hrvatska, kao što to se provlači kroz veliki dio medija u Hrvatskoj, antifašistička. To se podrazumijeva. Mi smo zemlja, imamo hrvatski ustav, demokratski, znači mi smo utemeljeni na principu jednakosti, slobode, demokracije, zaštite ljudskih prava, zaštite manjinskih prava. To se sve podrazumijeva. Mi to hoćemo, mi smo istinski demokrati. I sad malo pogledajte ovu stvar. Kad malo pogledate ustave mnogih zemalja, pa čak recimo ustav Rusije. Ustav Rusije, današnje Rusije, demokratske Rusije, vi u tom ustavu, u preambuli demokratske Rusije, nemate antifašizam. On se podrazumijeva. On postoji u hrvatskom ustavu, u preambuli, i ako netko to spomene, onda ga se odmah napadne. To se za mene podrazumijeva, to se za nas u HDZ-u podrazumijeva. Znači, ako kažemo sloboda, demokracija, jednakost, zaštita ljudskih prava, znači to znači da smo protiv totalitarizma i lijevog i desnog. Pogledao sam malo Ustav Srbije. U Ustavu Srbije nema antifašizma. U Ustavu Francuske Pete Republike nema antifašizma. Znači, vi ako smatrate hoćete, dakle, da, to se da podrazumijeva. Ne bi trebalo biti ni kod nas, ili se ne, podrazumijeva? Ne, želim samo tim reći. Znači, kod nas mi nismo u stanju, u Hrvatskoj još uvijek nismo u stanju imati normalan diskurs. Mi u Hrvatskoj želimo biti jedna, želimo i jesmo na papiru jedna normalna zapadna demokracija. Mi smo članice Europske unije, imamo Lisabonski ugovor, gdje su sve ove stvari koje sam rekao zapisane u Lisabonskom ugovoru. Što želim ti mi reći? Znači, ja, mi želimo u HDZ-u, u hrvatskoj vladi, mi želimo jedan normalan odnos bez kompleksa, želimo razgovarati. Ja to ne bih nazvao lustracijom, to je jedan termin koji je nažalost potrošen, koji je destruiran zbog krivih napisa, krivih interpretacija. Ja želim reći da mi moramo, evo, u prvom redu, to naši građani očekuju, to mi želimo Hrvatsku gospodarski oporaviti, učiniti ju atraktivnom za svoje građane, za svoje ljude, ali želimo isto tako imati ono slobodno društvo u kojem možemo slobodno razgovarati o hrvatskoj prošlosti, bez kompleksa, što je vrlo važno, uključiti oporbu. Ali nemojmo biti dogmatizirani. Razgovaramo slobodno, ako kažem, ponavljam... Mislite da je Milanovića zapravo moguće s ovakvim izjavama, evo, pa i o hrvatskoj predsjednici... Pa mi ćemo morati stvoriti pretpostavke bez velikih najava. Morat ćemo otvoriti jedan dijalog, posebno nove standarde, razgovarati i da jednostavno budemo društvo bez nekakvih tih nekakvih dogmi, kažem, koje postoje u hrvatskom ustavu, koje nema ni u slovenskom ustavu, da. Nema ni u njemačkom ustavu, ni u francuskom ustavu, ni u američkom ustavu, ni u srpskom ustavu, samo postoje u hrvatskom ustavu, i onda kad nešto kažete, imate neko razmišljanje, neku interpretaciju, odmah vas se proglašava, ne znam, radikalom, to su gluposti. Znači, ponavljam, oni koji su se borili za hrvatsku demokraciju, slobodu, ljudska prava, nezavisnost, to smo bili u prvom redu mi u HDZ-u. Zato smo ponosni i ne dopuštamo i nećemo dopustiti da neki ljudi koji nisu dovoljno informirani, a misle možda da jesu, da nam tumače realnost na jedan neispravan način. Da. A zašto ste išli u Vatikanske arhive? Pa gledajte, ja sam krajem siječnja, početkom veljače bio na sastanku u Amsterdamu. Imao sam lijep razgovor sa kolegom ministrom vanjskih poslova Italije Paolo Gentilonijem. Dogovorio sam sastanak u Rimu. Nakon 6 godina smo imali konačno opet jedan bilateralan posjet jednog hrvatskog ministra vanjskih poslova Italije, to jest... Znači, Vesna Pusić 6 godina nije bila u Italiji. Nakon 2010. godine, uh-huh, nije više bilo susret među Hrvatske i Italije, posjeta, na razini ministara vanjskih poslova. Znači, nije bio jedan hrvatski ministar u Rimu, niti jedan... Ni Kosoričin ministar, ni Vesna Pusić. Znači, poslije 2010. više nije bilo posjeta ministra vanjskih poslova Hrvatske i Italije, niti talijanskog Hrvatskoj, a onda sam jasno odlučio, kada sam već riješio termin za Italiju, jer je naša politika da sve susjede posjetimo, da imamo jedan zdrav odnos prema hrvatskim susjedima, da bude zdrav,
kvalitetan prema svim hrvatskim susjedima. Ja? Uh-huh. Da onda ja sam posjetio mi Svetu Stolicu, pa sam bio u Vatikanskom tajnom arhivu i nas jedan hrvatski svećenik vodio, pokazao prekrasne dokumente koji su vezani za hrvatsku povijest i bilo je zaista impresivno vidjeti kako se njeguje tradicija u Vatikanu. Nije da vas ja sad navlačim, ali bili ste u muzeju Štasija, razgovarali s Rolandom Janom, bili u Vatikanskim tajnim arhivima kojih ima, ako se ne varam, 80 km. Sve to kao da ipak se to suočavanje s prošlošću priprema, da, kako god ga zvali. Da, gospodin Bajans, ono što je fascinantno, znači, pored toga što vi kažete da moramo imati normalan, slobodan odnos prema svojoj prošlosti, razgovarati, znači, ja želim, kao građanin ću sad to reći, kao privatna osoba, ja želim da budemo u stanju da jednog dana svi u Hrvatskoj možemo razgovarati, ako imamo tu potrebu, to nikome nećemo nametnuti, da možemo razgovarati o hrvatskoj prošlosti, o svojim djedovima, o svojim bakama, o Drugom svjetskom ratu. Svatko ima pravo na svoju verziju, ima pravo govoriti o svojem viđenju hrvatske prošlosti. Idemo to raspraviti za dobrobit hrvatskih građana i budućih pokoljenja, za sve nas. Zašto? Ono što je rekao vrlo Roland Jan prekasno, a bili su suradnici prisutni, on je rekao, a bit ću toliko neskroman pa ću to reći, da to je bila i moja teza, pa mi je drago da smo se tu nekako našli, a ja kad znam već nekoliko godina gospodina Jana, znam ga od 2011. godine, da one zemlje koje su omogućile jedan normalan diskurs o prošlosti na području srednje i istočne Europe su i gospodarski napredovale. Prema tome, ja mislim to govori Janša. Ja mislim da je to vrlo važno da mi, kažem, bez kompleksa, bez nekako prejudiciranja stvorimo jedan odnos i jedan dijalog u koji ćemo uključiti hrvatsku ljevicu, koja svi se mora transformirati kako bismo mogli biti napokon slobodni i bez kompleksa. Ono što je zanimljivo, prvo mala digresija, apropo vašeg jezika, govorio akademik Rudolf, vašeg znanja jezika, čujem da ste se baš onako skompali sa ministrom iz Nizozemske, zato ste ga iznenadili svojim znanjem nizozemskog, a u Njemačkoj su ljudi iz kabineta njihovog ministra rekli da znate njemački puno bolje od nekih ljudi u kabinetu Frank-Waltera Steinmeiera. Dobro. Znači, pričate i nizozemski. Znači, to su komplimenti, to je lijepo čuti. Imao sam nekako u životu tu šansu, tu sreću, taj privilegij naučiti strane jezike, pa onda jasno da kad sam u prilici da iskoristim poznavanje jezika, znanje jezika, da to onda i učinim, pa onda to drago čuti. Malo me uvijek gospodin Karamarko zezda sa tim jesom, kaže ekscelencijo, ti si bilo svjetski ovako putnik, evo, šali se ovako u najbolje moguće mjeri, namjeri, tako da znam te neke jezike, pa onda ih koristim. Govorili ste o toleranciji velikoj Zorana Milanovića, naravno neizravno. Je li dokaz tolerancije i dijaloga i to što recimo u Briselu kad ste bili na večeri sa našim europarlamentarcima, vi ste prvi koji je upriličio takvu večeru, vaša prethodnica to nije učinila kao što nije išla ni kod fratara u Herceg Bosni, je li točno da je Biljana Borzan, a to moje informacije govore, došla tek na kratko jer se bojala šta će Milanović reći ako bude na večeri sa vama? Pa gledajte, ja to ne znam, ona je došla, gospođa Borzan, ona je bila prisutna, ona je došla malo kasnije, imala neke termine prije toga. Gledajte, ja sam nekako zaključio da je logično da kao ministar vanjskih poslova koji ima čast obnašati tu dužnost, da je bilo lijepo da napravimo jednu druženje sa svim hrvatskim EU zastupnicima i zaista su svi došli, pa i gospođa Borzan, razgovarali smo. Mislim da je to dužnost i hvala Bogu mi imamo svoju politiku koju ćemo provoditi, ali mi moramo na vanjskom političkom platu biti inkluzivni, mi moramo uključiti sve hrvatske snage, u zemlji ćemo se jasno natjecati, mi smo sad pobjedili na izborima, formirali hrvatsku vladu, imamo svoju hrvatsku politiku, kad smo izvan granica Republike Hrvatske, moramo biti jedna duša, jedno tijelo, sad malo karikiram stvari, ali to zaista tako, i ja sam presretan time što sam vidio da su skoro svi naši parlamentarci u Europskom parlamentu bili nazočni kada smo imali prijem u Europskom parlamentu, koji su priličili naši EU zastupnici, njih petero plus jedan Rumunj, koji je izvjestitelj parlamenta za BiH,
prigodom predaje zahtjev za članstvo Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. To je prekasno kad se vidi da je tu, znači jesu bili naši, ja sam sretan, su bili naši HDZ-ovci, gospodin Plenković, gospođa Šuica, gospodin Stier su bili inicijatori, plus gospodin Picula i gospodin Radoš. Bili su svi ostali isto tako prisutni i to je lijepo. Znači, izvan granica Republike Hrvatske imamo svoj cilj kao Hrvatska, a u zemlji smo diferencirani i borimo se za naklonost birača, a mi smo sad pobjedili i sad želimo zemlju dovesti na pravi put. Vaš put je, barem ovaj vanjsko-politički koji ste zaokružili sa zadnjim posjetom Vatikanu, započeo u Herceg Bosni. Otišli ste nimalo slučajno. Bili ste znači u Sarajevu, bili ste u Neđarićima, u predgrađu Sarajeva, tamo sa Franjevcima, pa sa Franjevcima u Mostaru, sa Franjevcima na Širokom Brijegu. Ljudima je jako drago zbog toga. Čak ste položili vijenac za studente koji su poginuli, naše Slavonce, nažalost, eto, u Mostaru. To je nekakva promjena, ali ono što me zanima, neke mainstream mediji su vas napali da je vaš prvi posjet bio u zemlji koja je ograđena žicom. Oni očito nisu ni primijetili da ste vi prvo bili u Bosni i Hercegovini, a tek onda išli u Mađarsku. I sad me zanima, kako komentirate to kad vas evo napadaju oni koji vas zapravo površno prate? I danas je bilo tak nešto, ali nećemo uopće niti se obazirati na neke, eto. Gospodin Bujan, gledajte, to je ta površnost koja me posebno ne ljuti. Mi smo na nju navikli u javnom prostoru, nažalost. Zaista, prvi posjet je bio Bosni i Hercegovini. I jako se to lijepo zapamtili i zapisali gdje sam sve bio, to je točno. A drugi posjet je bio Mađarskoj, koja je prijateljska zemlja, s kojim imamo otvorena pitanja. Toga ima, to je ljudski, to je normalno. Uvijek će ih biti između Hrvatske, Mađarske, Hrvatske, Srbije, Hrvatske i Bosne, između drugih zemalja, to su normalne stvari. Pitanje je samo koja je atmosfera u tim odnosima. Mi želimo, ova vlada želi, da te odnose popravljamo na jedan civiliziran način. Znači, mi želimo sa Mađarom imati prijateljske odnose, a mi ćemo ta otvorena pitanja rješavati jasno, vrlo strukturirano, koncentrirano i na liniji zaštite interesa Republike Hrvatske, kao što će i Mađari pokušati to riješiti na liniji zaštite interesa Mađarske. Ali ja ne želim da se mi vrijeđamo, kao što je to bio slučaj prošle godine, kada su padale vrlo, vrlo teške riječi. Mađari su odahnuli, gospodine ministre, kad je otišao Milanović i gospođa Pusić. Možda je dokaz tome i neobičajen doček za vas. Oni su vas dočekali kao predsjednika države, iako ste ministar vanjskih poslova. Meni kažu da su se čak imali počasnu gardu tamo, što nije baš uobičajeno kad dolaze ministri vanjskih poslova. Događa se, je, da, ali, bilo ali, je. Ali hrvatska ministrica to nije u Mađarskoj nikad doživjela. Bilo je zaista jako lijepo organizirano. Ja sam se jako lijepo sjećao za vrijeme boravka u Mađarskoj. To je odrađeno na planu protokola jako, jako efikasno. I mogu vam reći da smo napravili jedan važan korak u saniranju odnosa. Nakon toga je gospodin Karamarko kao prvi potpredsjednik vlade i predsjednik HDZ-a imao sastanak s gospodinom Orbanom u Briselu, na marginama sastanka na vrhu Europske pučke stranke, to je naš stranačka obitelj na razini Europske unije. A sutra dan, u petak, je onda gospodin predsjednik vlade, gospodin Orešković, isto tako ima razgovor sa gospodinom Orbanom i mi sad polako idemo u smjeru zatopljenja i normalizacije odnosa. To će trajati, neće to ići preko noći, previše je tu toga pokvareno poslije nekoliko godina, ali ja sam uvjeren da ćemo, ako budemo zaista i mi Hrvati i Mađari ozbiljni, predani tom prijateljstvu koje je povijesno, da ćemo postupno poboljšavati odnose. Ono što je zanimljivo, vi ste se svugdje sastajali sa našim Hrvatima. U Njemačkoj ste bili u katoličkoj misiji u Berlinu, u Mađarskoj sa našom hrvatskom zajednicom, gdje su oni iskazali jednu želju da bi voljeli da se nova hrvatska vlast prema Hrvatima u Mađarskoj i drugdje gdje postoje naše iseljenici odnosi prema našima kao što se recimo Orban
brine za mađarsku manjinu, na primjer, u Srbiji. Možete li evo sad reći, hoće li to biti tako? Pa mi to već činimo. Ja jesam zaista u svim zemljama koje sam do sad bio, u susjednim zemljama sam posjećivao i pripadnike hrvatske manjine. To nije samo poštivanje našega ustava, koji jasno kaže da naša zemlja skrbi, mora skrbiti i štititi dijelove našega naroda izvan Hrvatske, nego to je istinska i želja i orijentacija nove hrvatske vlade. Daću vam samo jedan primjer, ja sam to rekao gospodinu Dačiću, ministru vanjskih poslova Srbije. Rekao sam njemu konkretno za hrvatsku manjinu, rekao sam mu, gledajte ministre, vi ste napravili velike ustupke pod navodnicima, to jest vi ste normalizirali odnos, ako to tako smijem reći, to meni ne pripada to pravo, ja ću to tako interpretirati, prema manjini mađarskoj u Srbiji. Danas je manjina mađarska u Srbiji jedan važan čimbenik u odnosu između između Srbije i Mađarske i promovira približavanje Srbije i Europskoj uniji. To čini i Mađarska. Ja sam rekao, mi imamo sporazum iz 2004. godine koji je u našem saboru hrvatskome i ratificiran. On je ratificiran i u Narodnoj skupštini u Beogradu, a on predviđa taj sporazum između Hrvatske i Srbije da budu zastupljene hrvatska manjina sa jednim zastupnikom u Narodnoj skupštini i srpska manjina sa zastupnicima u Hrvatskom saboru. Mi smo sve odradili. Mogli bi čak i 3-3 napraviti. Mi smo sve odradili i mi sada očekujemo da vi odradite svoje i da imamo jednog hrvatskog manjinca u Narodnoj skupštini. Ako to napravite, vi ćete pokazati da želite, imate obvezu to napraviti, jer postoji međudržavni sporazum, ali ako to napravite, vi ćete pokazati da želite istinske, prijateljske odnose sa Hrvatskom. Prema tome, i mi ćemo ukazivati srpskoj strani na tu obvezu sve dok Srbija ne ispoštuje tu obvezu i ne implementira međudržavni sporazum između Hrvatske i Srbije o zaštiti nacionalnih manjina i mi ćemo to činiti u najboljoj mogućoj vjeri, ali ćemo jasno uvijek prijateljski pokušati komunicirati sa Srbijom na tom planu, ali ćemo na to komunicirati sve dok susjedi to ne napravi. Vi kao da ste znali pa ste napravili, gospodine ministre, najavu za telefonsko javljanje u Bujicu iz Subotice, gdje mi je zadovoljstvo i čast pozdraviti predsjednika Demokratskog saveza Hrvata Vojvodine, gospodina Tomislava Žigmanova. Gospodine Žigmanov, dobar vam večer. Dobar večer vama i vašem cijenjenom gostu. Samo vas molim, malo se udaljite od televizijskog ekrana da se ne stvara mikrofonija. Gospodine Žigmanov, zovem vas, čuli ste vjerojatno i gospodina ministra, koji traži da Hrvati u Skupštini Srbije dobiju svog zastupnika kao što to predviđa sporazum iz 2004. Ali ja vas zovem radi jedne druge ružne stvari na koje je također reagirao hrvatski ministar vanjskih poslova i potpredsjednik vlade gospodin Karamarko, a to je incident koji se dogodio u Baču. Tamošnjeg gvardijana Franjevačkog samostana, fra Josipa Špehara, napali su razbojnici ili jedan razbojnik. U medijima se pojavilo da je riječ, pojavila informacija da je riječ o pljačci, međutim, neki Hrvati od tamo mi javljaju da je, nažalost, riječ i o zločinu zbog nacionalne i vjerske netrpeljivosti. Što se to dogodilo u Baču, gospodine Žigmanov? Dogodio se jedan brutalni napad na jednog franjevačkog redovnika u jednoj maloj lokalnoj zajednici gdje još uvijek postoji i određen broj Hrvata. Ono što se dogodilo tamo ima naznake ili ima obilježja i pljačke, međutim ne može se samo na to svesti. Tim prije jer je količina nasilja na koje je bila izvršena spram starog i nemoćnog fratra prevelika da bi to bilo, kako bih rekao, u funkciji određene krađe.
Drugim riječima, strahujemo da iza toga nasilja nije samo u pitanju zločini iz koristoljublja, nego da on ima sastavnice koje upućuju i na činjenicu da ima elemenata i zločine iz mržnje. Treba napomenuti u tom kontekstu da pripadnici Katoličke crkve u Vojvodini s vremena vrijeme bivaju objekti takvih napada. U svibnju prošle godine je bio napadnut župnik u Novom Slankamenu na isti ili sličan način sa ogromnom količinom nasilja, vezivanjem, prebijanjem i na koncu pljačkom. Za razliku od slučaja u Baču gdje je počinitelj pronađen, do danas u Novom Slankamenu počinitelji nisu poznati. Gospodine Žigmanov, napadi su se odvijaju i na drugim razinama. Ne napada se samo svećenike, napada se i novinare Hrvatske i o tome se malo ovdje govori. Međutim, ono što je zanimljivo, žele vas i ušutkati. Je li točno da je na neki način se planira zabrana rada jedinog preostalog hrvatskog radija u Vojvodini, a to je Radio Subotica? Radio Subotica doživio je sudbinu prestanka, već je prestao raditi. Naime, proces privatizacije elektroničkih medija na lokalnoj razini Srbije je završen. Radio Subotica nitko nije skupio, nisu stvorene pretpostavke za drugačije, da bi se program na hrvatskom prosatni dnevni sa 4 uposlena novinara nastavio i danas tamo nema ni jedna profesionalna uposlena osoba. Program koji se emitira više je potpunjen sa glazbom i sa nekim servisnim informacijama. Drugim riječima, mi smo u situaciji da u nekim segmentima, kao što je u ovom slučaju informiranje, budemo svjedoci derogiranja ostvarenih već prava u području tog zakonodavnog okvira koji se tiče prava manjina, jer smo ostali bez najvažnijeg i najznačajnijeg medijskog proizvoda kada su pitanje elektroničke medije u Srbiji. Ono što je zanimljivo, šef te agencije za elektroničke medije u Srbiji bio je u ne tako davnoj prošlosti i sadašnji šef Pravoslavne crkve u Zagrebu, gospodin Porfirije. Je li točna informacija, jer napali su me da nisam rekao istinu u Bujici, pa vas sad ja pitam kao čovjeka sa lica mjesta, da je on, upravo on kao šef agencije tamo učinio sve da koncesiju radijsku ne dobi za područje Vojvodine Katolički radio Marija. Jesam li ja rekao istinu u emisiji ili su upravo ovi koji kažu da lažem? Stari, malo složenije. On je utjecao da regionalnu koncesiju ili koje pokriva cijeli teritorij Vojvodine Radio Marija program na hrvatskom, mađarskom, slovačkom i rusijskom jeziku ne dobije, nego da bude dijeljen sa pravoslavnim određenim radijskim postojama. U tom kontekstu je činjenica da današnji program katoličkog radija Radio Marije nema primjerenu frekvenciju, a odgovornost je sigurno onih koji su donosili odluke, a među njima je i Porfirije. Hvala vam lijepa i na tome. I za kraj, a pratit ćemo situaciju sa vojvođanskim Hrvatima, što očekujete od nove vlasti? Evo ovdje je dr. Kovač, on nije znao kao ni njegovi iz PR tima za ovo javljanje. Što očekujete od vlasti? Da vam pomogne u najmanju ruku i oko Radija Subotice? I očekujete li da bi bio red da ako već Srbi imaju 3 zastupnika u Hrvatskom državnom saboru, da Hrvati iz Vojvodine dobe bar jedan u Skupštini Srbije? Očekujem prvo redovitu komunikaciju izravno na najvišoj razini, što je do sada izostajala. Očekujem partnerske odnose, očekujem pomoć u rješavanju naših problema kroz političku podršku, stalni djelatni interes za naša pitanja i naravno onda u bilateralnim odnosima sa Republikom Srbijom inzistirati da ono što je potpisano da se i provede. U tom kontekstu najbolnija točka u svim našim problemima jeste vjerojatno taj garantirani mandat ili osigurano mjesto u zakonom tijelu vlasti, jer se na taj način zapravo osigurao vaše sudjelovanje u procesu donošenja odluka. Ukoliko ne participirate u procesima u kojima se vas tiču, a donose se odluke, onda ste vi jedna zapravo infantilna, kako bih rekao, nedorasla osobnost u političkom životu i dosezi vašeg djelovanja su i više nego limitiran.
U tom kontekstu mi očekujemo inzistiranje i dosljednost kada je u pitanju provedba onoga što je Srbija propisala, a to ćemo vidjeti vjerojatno za 2-3 mjeseca hoće li biti realno kada budu poznati rezultati izbora u Srbiji tijekom proljeća ove godine. Gospodine Žigmanov, evo pozdrav vama i pozdrav svim Hrvatima u Srijemu, Bački i Banatu koji preko Osječke televizije gledaju Bujicu. Držite se. Pozdrav svima vama i još jednom vašem gostu. Doktore Kovač, evo čuli smo uistinu pravog predstavnika Hrvata u Vojvodini. Već ste rekli da ste kod Dačića inzistirali na tom mjestu za barem jednog Hrvata u Skupštini Srbije. Reagirali ste i na ovaj incident u Baču i to prilično oštro. Moram priznati, takvih incidenata bilo je prije, nije nikad bilo reakcije Vesne Pusić. Vi ste to vrlo oštro zatražili da se osudi. Kada ćete posjetiti Hrvate u Vojvodini? Pa ja sam dogovorio da ćemo sad najprije sačekati izbore u Srbiji, a nakon toga ćemo posjetiti Srbiju i posjetiti Hrvate u Vojvodini. I ja ću isto tako predložiti kolegi u Srbiji, tko god to bio nakon izbora, da i on ili ona dođe sa mnom i bude jednom dijelu programa prisutna kada budem posjetio Hrvate u Vojvodini. Vrlo je važno, što je rekao gospodin Žigmanov, da pokažemo, da skrbimo Hrvatima u Srbiji. To je naša ustavna obaveza. Mi ćemo to činiti i uvjeren sam da će naša skrb o Hrvatima u Srbiji uroditi plodom i da će ona pomoći u tome da budemo u još boljim odnosima sa Srbijom. Ono što je vrlo zanimljivo, sukreatori vanjske politike su i predsjednici. Pa je tako, bivši predsjednik se kitio, mislimo na Josipovića, sjajnim odnosom sa bivšim srbijanskim predsjednikom Dačićem. I onda su mi se neki ljudi iz hrvatske zajednice u Vojvodini žalili da su se, recimo, da su imali mnoge prigovore, mnoge stvari su slali na ured predsjednika, ali su to štopali, onako pučki rečeno, Dejan Jović, i to su izravno ukazali, ali još jedan savjetnik, a riječ je o Stjepi Bartulici, koji je bio savjetnik Ive Josipovića, a sada je savjetnik premijera Oreškovića. Pa me sad zanima, može li vam recimo čovjek iz Josipovićeva tima, koji je eto to tada nije baš radio za Hrvate u Vojvodini kako treba, kako su mi oni rekli, može li on, s obzirom da je sad kod Oreškovića, vama smetati u ovim stvarima i u provedbi vaše politike? Ono što je važno je da na razini hrvatske vlade postoji jasna orijentacija da moramo sa susjedima imati odnose koji su kvalitetni, da moramo jačati europsku suradnju Hrvatske, da budemo jači u Europskoj uniji, u NATO savezu, ali isto tako da moramo skrbiti kvalitetno, kao što nalaže Hrvatski ustav, o Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Ono što je za nas od velike pomoći i što je za Hrvatsku jako vrijedno je to da imamo u toj politici partnera u osobi predsjednika Republike, poglavara države, a to je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, koja razmišlja kao i hrvatska vlada što se tiče tih stvari, vanjske politike, europske politike i zaštite Hrvata izvan Republike Hrvatske, i mi ćemo sigurno na tom planu biti kvalitetni i uporni, i ja osobno se veselim nastavku suradnje sa našom predsjednicom na tom planu. Dobro, i nikakvi Josipovićevi savjetnici vas tu neće, koji su sad prešli u drugi tabor, oni vas neće ovoga tu u tom sliječiti. Mi smo već pokazali da uspješno surađujemo. To tek traje 5 tjedana. Ovo su tek počeci. Imamo dovoljno vremena pred sobom i mi ćemo sigurno tu suradnju pretvoriti u djela. Dobro, a djela govore više od riječi, a djelo je i kada ste se s Hrvatima u Boki Kotorskoj sastali prilikom posjeta Crnoj Gori. Bili ste tamo s predstavnicima Hrvatske građanske inicijative.
Posjetili ste katedralu Svetog Tripuna, čini mi se, u Kotoru. Domaćin vam je bio biskup Ilija Janjić. A susreli ste se i sa Hrvatima iz Hrvatskog nacionalnog vijeća. Tamo su podijeljeni. Nažalost, mi Hrvati, ona dva Hrvata, tri stranke, uvijek smo podijeljeni. Pa ne samo mi Hrvati, to je ta diferencijacija, ona je inherentna svim narodima na svijetu, ne samo nama Hrvatima, mi smo tu time malo opterećeni, pa govorimo dva Hrvata, tri stranke, nije to baš tako. Normalno da imamo, jeli, različita mišljenja. Ono što je važno, i tu ste vi apsolutno pravo, inače vi pokazujete, gospodin Bojan, da imate enciklopedijsko znanje. Vi se neka vrsta enciklopedista, znači vi ste prosvjetitelj, je li? Malo me zezate, ali meni je stalo. Ne. Ja se ne šalim, ja to mislim ozbiljno, to je kompliment, ako tako se to sam reći. A na nama je, na našoj državi, na našoj vladi, na našoj predsjednici, na svima nama jest da mi skrbimo kvalitetno i strukturirano sa jednom strategijom o svojim Hrvatima u svijetu, posebno tamo gdje im nije lako. I vam mogu reći da sam u Crnoj Gori imao jako dobre razgovore sa našim Hrvatima, ali i sa vlastima, crnogorskim državnim vlastima. I na neki način se može reći da smo sa Crnom Gorom uspjeli izgraditi odnos koji je danas jako kvalitetan i uspjeli smo, tu treba odati priznanje i crnogorskim vlastima, uspjeli smo iz jednog vrlo kompleksnog odnosa, ambivalentnog odnosa, odnosa kada smo bili žrtva vojne agresije, pretvoriti taj odnos u jedan odnos prijateljstva i dobrog razumijevanja. I dobili smo od vlade Crne Gore jedan objekt u Kotoru koji još nismo uspjeli urediti, nažalost, koji je sada u vlasništvu Republike Hrvatske i koji ćemo sada sa hrvatskim snagama pokušati urediti što prije kako bi mogao služiti interesima i hrvatske manjine u Crnoj Gori. Ono na što su mi se žalili predstavnici hrvatske manjine, to je veleposlanica Ivana Sutlić-Perić. Oni mi kažu da je ona, stječe se dojam, bolja sa crnogorskim vlastima nego sa hrvatskom zajednicom, a kao dokaz su mi ponudili zapravo priču o njihovim problemima s hrvatskim državljanstvom. Od nje su tražili više puta da sa vašom prethodnicom, gospođom Pusić, taj problem riješi. Međutim, nije riješila. Nju hvale Crnogorci, ali ne i Hrvati u Crnoj Gori. Pa me sad zanima, hoćete li vi riješiti taj problem s hrvatskim državljanstvom tih ljudi? Ono što mora biti cilj svake ozbiljne države, a mi to moramo biti, jest da se stvore takve strukture, da se stvore takvi mehanizmi koji će omogućiti da građani budu zadovoljeni, da mogu dobiti državljanstvo u ovom slučaju, a da budu manje ovisni o osobama koje neke funkcije obnašaju. Mi moramo postići to, a to je na kraju kraja vrijedi za Hrvatsku inače, na planu razvoja same zemlje, bitno je imati jak sustav, razvijene institucije, stabilne institucije, jako pravosuđe, jako administraciju, jako državnu upravu, jako lokalnu samoupravu koju će omogućiti da stvari funkcioniraju bez obzira na to tko bio na čelu nekog tijela, na čelu nekog tijela na razini županije. To mora funkcionirati isto tako u vanjskim poslovima, isto tako u unutarnjim poslovima. Znači, mi moramo fleksibilizirati odnos prema Hrvatima izvan Republike Hrvatske i olakšati im, na primjer, u ovom slučaju dobivanje državljanstva. Ono što je zanimljivo, dajte mi recite sad, da ne bi bilo ovo enciklopedijsko znanje, to sad ću ja vama za kraj. Diderot. Ovo je jedna tako ležerna emisija. Sad ću ja baš 5 minuta iskoristiti malo da... Ma zapravo, znate šta? Idemo mi vidjeti šta su doktor i akademik rekli o vašoj prethodnici. To je minuta. Ono što ne smije naš ministar propustiti, to je energično i odlučno reći da mi ne podržavamo kandidaturu Vesne Pusić za glavnu tajnicu Ujedinjenih naroda. To bi bilo apsurdno. Ona ima beznačajnu, minornu neku strančicu
I onda, osim toga, ona sama je osuđena od Hrvatskog nacionalnog etičkog suda za etičke propuste, za izjave da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, što je apsurdno, i čitav niz drugih propusta sa izrazitom tendencijom vezivanja za region, kako ga oni zovu, a to je vrijeme prošlo. Šta se sad svi ogovaraju u Pušiću? Šta ću ja ogovarati? Više nije uopće zanimljiva. Ona više nije zanimljiva. Sad svi skaču po njoj. Ali ona je stvarno bila loša, znate. Eto, vi ste od profesora Šeparovića dobili peticu, a akademik Rudolf kaže Pusićka je bila loša. Šta je s njezinom kandidaturom, evo za kraj pitanje, za glavnu tajnicu UN-a? Ili će kandidat stvarno biti gospodin Muharemi? Vi znate da je već sve rečeno prošle godine, kada se ta kandidatura kao takva formulirala, kada je bila istaknuta. Mi smo tada u opoziciji rekli svoje. Ona je najprije istaknuta preuranjeno, znači napravljena je greška u proceduri. Nakon toga je ona ponovno istaknuta nakon što su bili određeni izbori za Hrvatski sabor, znači tada je vlada već bila tehnička vlada gospodina Milanovića. I zaista je to odrađeno neprofesionalno i nekorektno i nije bilo u skladu sa dobrim običajima jedne demokracije, recimo to tako. Što se tiče same kandidature, nju je istaknula bivša vlada, konkretno gospodin Milanović. Gospodin Tihomir Orešković, predsjednik Hrvatske vlade, je trenutno, kao i svi mi koji smo odlučili raditi strukturirano, koncentrirano, zaokupljen proračunom, to je sad temeljna stvar za novu hrvatsku vladu. Mi nećemo dopustiti da nama neko drugi diktira ritam. Znači, mi sad moramo u ožujku prije Uskrsa prezentirati novi hrvatski proračun. On mora biti reformski. Moramo imati deficit koji će biti ispod 3%. Toga nije bilo puno godina. Ako se to dogodi, a dogodit će se, mi ćemo poslati jak signal hrvatskoj javnosti, hrvatskim građanima, sami sebi, ali i investitorima u zemlji i izvan zemlje. I moći ćemo početi graditi jednu pravu reformsku politiku. Kada završimo sa tim proračunom, onda će hrvatska vlada, koju predvodi gospodin Orešković, imati i stav o ovoj kandidaturi koju je istaknuo bivši predsjednik vlade gospodin Milanović. Dobro, diplomatski ste sad... Ne, diplomatski, to je tako. Znate, mi moramo biti strukturirani. Mi ne možemo raditi pet stvari odjednom. Nama je važno. Nama se vi vrlo... hoćete reći nego gospođa pričekamo. Mi želimo zaista. Ja mislim da ovo je sad važno i za naše gledatelje. Nama je sada prevažno, elementarno je sada imati stabilnu vladu, koheziju u vladi. Mi moramo zaista ići korak po korak, ne možemo raditi pet stvari odjednom. Neki dan sam bio u Saboru kad sam prezentirao plan usklađivanja našeg zakonodavstva sa propisima i pravilima Europske unije, pa sam rekao, ne možemo raditi pet stvari odjednom. Zakoni koje ćemo mijenjati doći na red poslije proračuna. Proračun je najvažnija stvar. Ako proračun, a bit će, ako bude reformski, mi smo postigli veliku stvar, deficit ispod 3%, idemo dalje, jak signal investitorima, a vidjeli ste što je rekla i Europska komisija, koja je vrlo jasno rekla da bivša hrvatska vlada nije zemlju reformirala, mi smo naslijedili probleme bivše hrvatske vlade, nije odradila svoj posao, mi sad moramo zemlju reformirati, dovesti na pravi put, mi smo ti, naša je vlada ta, gospodin Orešković je taj, sa svojom vladom, koji će politiku formulirati. Znači, mi upravljamo svojim brodom, ali imat ćemo jasno u tome i partnera u Europskoj komisiji. I kad to odradimo,
onda ćemo se pozabaviti ovim manje važnim pitanjem za Hrvatsku, a to je ta kandidatura. Joj, dobro, baš super, evo sad ne gospođa... Jesam bio korektan? Ne, super korektni. Hvala ovoga, još, probili smo termin, ako ćete mi odgovoriti 15 sekundi, je li u skladu s tom politikom novog proračuna štenja i to da se recimo ukine ured bivšeg predsjednika Mesića, pa da se vama i gospođi predsjednici ne miješa u vaše poslove više? Mi smo ovaj, svoje ciljeve zacrtali, a gospodin Tomislav Karamarko je se već o tom izjašnjavao. Znači i njemu ključ u bravicu. Hvala lijepa, gospodine Kovač. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala. Draga leteljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Na kraju emisije poseban pozdrav braniteljima u Savskoj, odnosno na trgu Nevenke Topalušić. Oni prosvjeduju tamo već 498. dan, 500. dan je u srijedu, pa ćemo imati emisiju. U svakom slučaju, Hrvatice i Hrvati, vidimo se u srijedu.